Dakle, da izdanje Bijelog dugmeta, 5. april 81. otpakiravanje. 1981. godine Bijelo dugme izdalo ploču Doživjeti stotu, napravili su veliku turneju i turneju su završili sa, aj recimo, tanjim koncertom u Kulušiću. Tad je bilo dosta popularno raditi tajne koncerte, to su radili Rolling Stones i tak za publiku od 200-300 ljudi, da se ti točno osjeti ona nekakva klubska atmosfera i onaj znoj od publike, a ne ogromne dvorane sa tisućama neprepoznatljivih lica. I tada je dugme izdalo ploču koja se zvala 5. april 81. jer je tada održan koncert, specijalno izdanje u ograničenoj nakladi od 20.000 ploča. Nazad nema ništa. Unutra omot. Dakle, govorimo o originalnom izdanju Bijelo dugme. I na unutarnjem papiru je bio utisnut broj, evo, moja ploča je bila broj 2349. Popis pjesama je A strana, izgledala je malo čudno kao put u žutom, krojenom bez veze, to je sa albuma Eto baš hoću. U stvari ordinarna priča, ipak poželim neko pismo sa albuma Bitanga i princeza. I kad prođe sve, pjevaću i tad, ne desi se takve stvari pravom muškarcu, to je isto sa albuma Eto baš hoću. Sve ove godine, to je stvar koja su od Indeksa, na zadnjem sjedištu mog auta također sa albuma Doživjeti stotu, ha ha ha, ovo je na zadnjem sjedištu, Bože, sa Bitange i princeze, ha ha ha, sa Doživjeti stotu, Bitanga i princeza, s Bitanga i princeze i Doživjeti stotu s istog albuma. Znači, ha ha ha, Doživjeti stotu, u stvari ordinarna priča, tri pjesme sa albuma Doživjeti stotu. Omot je vjerojatno isto radio Dragan S. Stefanović. Da vidimo, piše, ne piše ništa. Naklada nosilaca zvuka N. Sol O. Oura, Zagreb, Medin, Jugoslavija. Broj albuma je LSY61581. I evo, pred samu novu godinu izišlo je ponovno remasterirano izdanje s originalnih magnetofonskih vrpci na 180 gramskom vinilu plus kod za download MP3 pjesama i ekskluzivni sadržaj. Ovdje možemo vidjeti da je već razlika, jer je ova fotografija maknuta ko zna iz kojih razloga, ne? Što se nalazi unutra? Dakle, nalazi se ploča 180 gramska, knjižica s plakatom mala i na dvije stranice. To je fotografija koju sam svojevremeno fotografirao u Kulušiću, gdje se vidi Bregović, Darko Glavan i ovo je valjda Raka Marić, menadžer. To nije bilo iz 81. godine, nego kasnije. Nakon koncerta nekog, sad ne znam točno kojeg. Ja. Ovdje je popis pjesama.
tu su autogrami. Plakat je autogram karta Bijelo dugme, Jugoslavenska turneja 81. iz privatne arhive Bojana Mušćeta, Darko Glavan, Goran Bregović i Raka Mariću Kulušiću. To je napisano 81. makar i nije, autor fotografije Siniša Bosanac. LP 6112036. Evo. Evo, to smo vidjeli sad, znači, to i tu je još, znači, papirić, evo ga. Ja, kod budemo sakrili. Sa kodom za download pjesama s tog albuma. Tako da ne moramo slušati ploču, možemo slušati i MP3, recimo, dok se vozimo sasvim legalno kao vlasnici ploče. Ovu ploču sam inače dobio. A bože moj, moja fotografija unutra, tako, evo. Još je nisam poslušao, vjerojatno ću i snimiti za usporedbu jednu pjesmu s ove ploče, jednu pjesmu s ove ploče, pa usporediti ovaj, kakva je kvaliteta, a nadam se da je ovo nova remasterirana kvalitetnija nego prije. Ipak se Želimir sada trudi da to ovaj, ispadne onak kak treba. Evo, toliko o tome.